Cijeni Večernjeg tv lijepi pozdrav. E, za nešto malo više od 24 sata Hrvatsku nogometnu reprezentaciju u Kataru očekuje prva utakmica na svjetskom prvenstvu. A o toj temi pričam sa svojim današnjim gostom, Mihajlo Mikićem. Pozdrav svim gledateljima i čitateljima Večernjeg lista. E, dobro nam došao. Nismo, Hvala, još bolje nismo, vas našao. Nismo se, dugo, dugo se nismo družili. E, ajmo onda, e, odmah bi ja krenuo. E, Kakav je ti osjećaj uoči te prve utakmice Hrvatske reprezentacije? Naočno svega što si iščitavao i pratio ovih dana. Pa ovoga, osjećaj je jedan e, onako podijeljeni mogu vam reći. Nadam se svemu najboljemu i priželjkujem to jer imamo stvarno kvalitetu, imamo jako dobru atmosferu unutar reprezentacije, e, imamo iskustva igranja velikih natjecanja, a preko puta imamo Jan Maroko. Jan Maroko koji je nepoznanica za većinu običnih navijača i ljudi koji nisu toliko u nogometu, ali preko puta ćemo imati jednu ozbiljnu reprezentaciju koju ne trebamo podcijeniti i koju trebamo maksimalno respektirati i maksimalno se pripremiti na jednu tešku utakmicu. Ja mislim da su to izbornik sa svojim stožerom i tekako dobro izanalizirao i da su dečki svjesni da ih sutra čeka jedna dosta zahtjevna utakmica. Da, ponajprije u psihološkom smislu jer uh, kada bismo objektivno uspoređivali te nekakve kvalitativne parametre, uh, Hrvatska je naravno u prednosti, ili tako? Apsolutno, pogotovo u veznoj liniji. Ali opet kad bi uspoređivali njihov profil igrača, vidimo da su oni tekako potentna, brza reprezentacija koja imaju jako dobru tranziciju imaju jako dobra dva bočna igrača, imaju zijeća tu i imaju, imaju stopera iz, iz, iz Premijer Lige iz V schema koji ok nema neku minutažu, ali opet su reprezentacija koju prvih je, prva jedanaestorica imaju stvarno i odlično golmana buona koji je igrala ligu, e, vidimo da je prva jedanestorica zapravo svi igraju u Europi. Znači, to nije reprezentacija za podcjenjivanje I te kako ćemo sutra morati biti ozbiljni da bi tu utakmicu, a svi znamo da su prve utakmice užasno teške, od 98. sjetimo se Jamajke, pa kasnije e, pre, i, i, i prošlo svjetsko prvenstvo. Znači, te prve utakmice zapravo ti određuju jedan, jedan ritam u kojem mentalno ćeš stanje mentalno stanje i sve e. tako da kažem, prve utakmice su najteže. I nadam se da ćemo sutra na najbolji mogući način otvoriti svjetsko prvenstvo, ali moramo biti tekako oprezni. Kad spominjete te, te, najveće zvijezde, jedna od njih je svakako i Hakimi, ili tako? Hakimi i Mazrui. Znači Hakimi i Mazrui zapravo igraju istu poziciju, desni bočni, ali je Mazrui sad prebačen na ljevog bočnog, znao je tu poziciju igrati u Ajaxu prošle godine. Znači on je besplatno došao iz Ajaxa u, u Bayern München. E, gledajući njegovu statistiku malo, e, vidimo da, da je od zadnje četiri utakmice u Bundesligi E, samo zadnju protiv Šalke, a nije dobio ni minute, a prije toga je igrao sve tri utakmice po 90 minuta. Kad igrate u jednom Bayernu po 90 minuta ovoga, e, sve ligaške utakmice, a prije toga imate iskustvo igranja u Ajaxu i velikih utakmica u Champions Ligi i to, znači oni nisu za pocijeniti. Hakimi, Hakimi je najvrijedniji igrač sutra na terenu. Znači njegova vrijednost je 65 miliona, 65 miliona, 65 miliona eura, apsolutno se slažem da je naš mali gvardioli kako e, vredniji od njega, ali po tim nekim parametrima vidimo da oni imaju najskupljeg igrača sutra na terenu. Znači Zijeć koji ne igra toliko u Čelziju, ali opet vidimo zadnju ali utakmicu, igrač. ali je ozbiljan igrač, vidimo zadnju utakmicu, jedan spektakularan gol, to samo majstori mogu zabiti. Znači oni nisu reprezentacija za pocijenjivanje. Taj Hakimi, taj, dakle, desni, desni bočni iz Paris Saint-Germain. Ordinira da. po toj desnoj strani. E, kako se, ti si u sličnu poziciju uh, na toj, toj bočnoj strani, uh, kako se brani protiv proti takih igrača, on je brz, neugodan, zna... A Sosa ima iskustvo igranja isto, Bundeslige i... i ovoga. Sosa posla, i, Sos, i Parišić, Sosa, Da, Sosa ili Barišić, ovisi ko će igrati, ovoga, imat će uh, sigurno puno posla, ali tu je isto kako se kome nametneš. Da li će se Sosa uspjeti njemu nametnuti pa će on itekako morati razmišljati o Sosi ili će se ili će se Hakimi nametnuti njemu? Znači tu je jednostavno ko će biti uporniji, ko će imati više ponavljanja gore-dole, ko, ko će biti u dobroj komunikaciji sa svojim stoperom da praktički bude udvajanja, da ga se tera na neku njegovu slabiju nogu ili slabiju stranu. Znači ako, je on, ako mu je jači dribling na unutra, znači zatvoriti mu na unutra pa tjerati ga na van ili ako znate da ide na van, zatvoriti mu tu vanjsku stranu na vanjsku nogu pa ga teraš unutra pa će tu doći u priključak jedan od stopera koji će to biti guardiol, lovren ili šutalo, znači tu će se morati stalno raditi neke situacije dva na jedan i, i, i ne dopustiti njemu da se način, razmače. Na taj način se braniti. Na taj način se braniti. Da. E, kroz ovaj ciklus. E, e, polemiziralo se dosta o, o nekim stvarima koje su ajmo reći, nepoznanice ko će igrati u napadu, kakva je situacija na tom desnoj bošoj poziciji, koji će biti odabir stopera, koji su po vama nekako, koji su prednosti, odnosno nedostaci u ovoj kompoziciji Pa ja ne bi uopće pričao o nedostacima. Mi smo toliko kvalitetni i toliko imamo jedan široki kadar i, i izbor nevjerovatno kvalitetnih igrača. Sada ja vama kažem, Guardiol šutalo Lovren, tu nam je vida, ali svi znamo da je zapravo nedoumica oko Lovren šutalo Guardiol. Ko će od njih trojice, tu je i mali Erlić. Znači od tih petorice ne može tu izbornik puno pogriješiti. Da li će se odlučiti za mlađe potentnije, da li će se odlučiti za Lovrena koji je... Nemojmo Lovrena podcjenjivati. Lovren je jedan stoper svjetske razine i čovjek koji je iznio prošlo svjetsko prvenstvo i tekako Lovren ima još tošta šta za reći. S njegove 33 godine on uopće nije star. Tako da kažem, za koje god... Se I to izbor... iskustvo će biti presudno? Mo to iskustvo će, može biti ali presudno. Ma, ali ali malo je nervoza, ne znam zbog čega. A vjerojatno, znate, igrači u tim godinama su svjesni da i tekako još mogu puno toga dati. Pa kod njega to nije sporno. današnje godine, 33 godine, E, to, to, nisu nikakve godine, ako ćemo iskreno. Kad pogledamo Luku Modrića sa 38 godina na kakvom ta razini... taj igrački vijek se produžio? Taj igrački vijek se normalno produžuje Normalno da je on nervozan kad ga ljudi pitaju s 33 godine kad ćeš u penziju, a vidi pokraj sebe su igrača u 38 godina koji je na svjetskoj razini i koji dalje je jedan od najboljih na svijetu na toj poziciji. Pa normalno da, mu, da ga to izbaci malo iz takta, ali, ali ne bi jedan broj. dobar savjet za njega. Nitko nije dobio rat sa navijačima ni sa novinarima. Tako da bespotrebno ulaziti u, u takve polemike, samo da se opusti, opusti nek se, se, nek se, radi, radi svoj posao i sve će doći na svoje. Znači, Tako je. Da. E... Kažem, neće izbornik pogriješiti ako se odluči za bilo koga od toga. U napadu imamo dosta sličan profil igrača. Livaja Petković, to su sve igrači koji više traže loptu u noge koji se povlače prema ovome, makar vidimo kod Petkovića u zadnjih šest mjeseci evidentan napredak puno više ulazaka u šesnaest metara u dubinu. Kramarića koji, ja se nadam da će ovo biti Kramarićevo svjetsko prvenstvo i da će Kramarić eksplodirati jer Kramarić je jedan nevjerojatno kvalitetan egzekutor. On od dvije šanse, on jednu šansu zabija. Takvih gol je malo još ostalo, ali on je isto s godinama postao taj koji je više mantinela, koji više asistira tako da bi volio vidjeti Kramarića puno više u 16 metara i u situacijama gdje on će dobiti, sigurno će mu se namjestiti dvije, tri šanse i di će on, ja se nadam, pospremiti te ove. Imamo problem što nemamo jednu brzu špicu, kako bi se reklo. Jednog igrača koji iz te napadačke pozicije napada dubinu. Da pomiče tu njihovu zadnju liniju, bez obzira dobio on loptu ili ne, on će nekom drugome otvoriti prostor. Ne znači, Budimir, možda to je neko najbliže, to je, to je pa, varijanti Budimir. Pa možda Budimir, ali on je opet malo, kako bi rekao, višlji tip napadača koji je tekako dobar u igri glavom u 16 metara i ni on nije taj tip. Nemamo konkretno takvog napadača. Tako da ovoga, možda imamo, imamo užasno kvalitetne napadače, ali imamo dosta sličan profil napadača. Tako da nam nedostaje taj jedan brzanac tipa Ivice Olića, Marija Mandžukića koji su to zabadali, u 16 metara pomicali tu zadnju liniju i, i, i evidentno radili zbunjenost između sto, dva stopera stopera bočne pozicije kad su, kad su ulazili u te prostore. Jasno, da. oprosti. E, imamo li ga na horizontu? Meni pada jedan na pamet. Možda je, možda je ovaj, e, ne znam, je li to ono na što ti misliš? E, Roko Šimić. Roko Šimić, Roko Šimić e, trenutno je, nazire se da bi on mogao biti taj jer je to igrač koji neumorno radi. 90 minuta koji je u zadnjih godinu dana u Salzburgu strašno napredovao, ali opet vidimo da ove godine kad su ga povukli iz Liferinga ne dobiva toliko dovoljno minuta i nije u toj natjecateljskoj formi. Ja se samo nadam da Salzburg ima i tekako dobar plan s njim i da će ga puno više početi koristiti, pogotovo kad Šeško ode na ljeto u, u Leipzig, jer je on zapravo već prodan u, u, u Leipzig, ostaje na posudbi još ove godine. Tako da se nadam da će Roko Šimić, sljedeće godine bit e, da je on zapravo predodređen da bude sljedeći njihov prvi napadač i da će hrvatska reprezentacija s njim dobiti ono šta, profil, profil igrača koji nam trenutno nedostaje Jasno. kada govorimo o tom nekakvom raspletu skupine e, svi nekako smo skloni te, te, teoriji ili tezi da prolazimo mi i, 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 i Belgijanci. kažem ja e, vidim da e, po medijima i ovo što pratim oko belgijske reprezentacije, svi su nekako skeptični i svi nekako su izgubili vjeru da je ta generacija na, na silasku. Ali kad vi imate jednog Lukaku u ekipi, jednog De okay, um, da ok, svi pričaju da, da je, je obrana stara i ovo, ali nemojmo ih još pocijeniti možda baš radi toga, znate kako se ono pojavi kad te svi otpisušu, pojavi se neki inat i onda si najjači, onda si najjači. možda će ta momčad možda čak biti i najveće iznenađenje turnira. Makar kad sam pogledao malo Uruguay, Uruguay bi mogao biti stvarno jedna... To sam htio pitati, da. Da, stvarno jedna top reprezentacija. Amerika je isto i tekako zanimljiva. Znači, između tih reprezentacija trebamo tražiti neko iznenađenje. Uruguay, SAD, možda Srbija, Možda, oni imaju... Kako bi vam rekao, nekako su mi pre samo i nekako su mi pre e, sigurni. E, poznavajući, to je onaj to je naš balkanski možda. To je, naš, to je onaj naš neki balkanski mentalitet i oni idu sa takvom nekom pozitivnom prepotencijom tamo, ali bojim se prve utakmice ako ih Brazil, <laughs> kako bi se ono reklo na kanta, da će se oni raspasti ko... Kao što je do, bilo, bilo dosta primjera u, u novijoj povijesti. Da. Da. E, Spomenuli ste Brazil, dakle je li možda Brazil jedna od, jedan od je najvećih Brazil je jedan od najvećih favorita uz Argentinu. Ja bi osobno volio da Argentina, ako Hrvatska ne može osvojiti svjetsko prvenstvo ili ispadnemo u, u, četvrtfinalu, polufinalu, priželjkujem da ćemo otići do kraja, što bi najviše na svijetu volio, jer za imić i za, za sve nas to nemjerljivo nam puno znači. E, mislim da su Argentina i Brazil e, favoriti. Najozbiljniji, favoriti. najozbiljniji favoriti svjetskog Ovi prvih nekoliko utakmica. E, koliko ste uspjeli gledati? Pa gledao sam dosta. Jučer me Senegal pozitivno iznenadio. Moram vam reći da me Nizozemska negativno iznenadila. E, igrali su s trio traga i da mi se Van Dijk na toj poziciji libera, imam ošće kao da mi je malo izgubljen. E, nisu mi ulili neko neku ovu ekstra kako bi rekao, optimizam, pouzdanje, pouzdanje da, reš, oni, da, da oni da mogu, da mogu nešto. Kao nisu unijeli autoritet nekako. Nisu, nisu unijeli, nisu unijeli autoritet. neki autoritet, moram reći da je Senegal igrao stvarno jednu dobru utakmicu da su imali nesreću što su njim se tri vrlo bitna igrača povrijedila za vrijeme utakmice, ali ovoga kažem, a možda i kako bi rekao, u nogometu nikad ne znaš, možda ta prva utakmica sve zavara, oni su dobili dva nula rezultat je na kraju najbitniji, osvojili su tri boda i sada idu rasterećeno dalje. Jasno. A Senegal će svima u grupi napraviti problem. Apsolutno, su moćni i potentni. Da. Kada govorite o toj, spomenuli u jednom trenutku, formaciju nizozemske, to je dosta je bila, čina ovako banalna stvar, ali dosta je bila polemika u nizozemskim medijima. Uoči prvenstva čak je Van Dijk javno kritizirao da. Ovaj, izbornika uh, tvrdeći da odstupa od, neki, od nekih uh, njihovih standardnih tradicionalnih principa nizozemskog nogometa. Je. Znamo da su oni uvijek igrali 4-3-3. Da je to njihov, uh, njihov uh, izum i njihov forte. Tako da mi je bilo dosta čudno. Ja užasno volim uh, sistem uh, taj sa tri igrača u obrani. I kad pričamo da je to defanzivnija varijanta, ne bi se složio. Ako ti imaš dva ofenzivna beka. <laughs> Jasno, ovisno o, ulogama. u ekipi, ali ako imaš ti, a jučer su e, nizozemci imali desnog bočnog i tekako ofanzivnog i, i Danija Blinda su imali na ljevoj strani, kad ti imaš dva brza, potentna e, igrača, e, na primjer našem Juranoviću idealno paše da je desni bočnik kad igramo s trio traga di njegovo pona, broj ponavljanja, ubacivanja, e, šprintanja u prazan prostor i tekako. Znači, igra sa trio traga ili kako to volimo nazvati spet, nije defanzivna varijanta. To može biti i tekako Jasno, ofanzivna varijanta. Ovisno o ulogama bočnih igrača i ovisno o ulogama dva zadnja vezna kakav su ti profila igrača. A ako imamo tu još dva stopera koji tekako znaju igrati, iznose loptu duboko u dubinu, protivničku dubinu, to je i tekako ofanzivan sustav. Jasno. I tekako ofanzivan sustav. Englezi? Englezi, ono što su prikazali, no, uh, imaju nekoliko mladih igrača. koji. Aj, koji volatlu... Ti kad vidiš ko ulazi iz klupe, ulazi Foden, griliš i, i, i Rashford. <laughs> Mislim, kad vidiš tri rezerve koje ulaze uh, zadnjih 20 minuta pa to je da se smrzneš. Da. Uh, Saka, koji je, širinu, da. Saka koji je pokazao neviđeni potencijal i koji pokazuje to čitavo vrijeme u Arsenalu uh, u ovoj uh, polusezoni do sada. Bellingham, znači to, to su to su, Harry, Harry, Harry Kane, napadač svjetske kvalitete. Englezi, ono već su se svi počeli rugati s Englezima, vidio sam da kruže neki vicevi da su rekli pilotu da ostavi avion, upaljan da će brzo oni. Ali Englezi su polufinalisti prošlog svjetskog prvenstva, a sad imaju još bolju ekipu meni se čini i još imaju iskustvo igranja tih velikih utakmica. Ako se Engleži razmašu, mogu i oni itekako daleko. Jasno, jasno, ali imaju jedan ogroman teret, a to su očekivanja javnosti. Oni stalno pričaju o nogometu koji bi se trebao vratiti jučer, kući. jučer vidimo 11 miliona Engleza nije došlo na posao. Onda vi skužite koliko su oni zaluđeni svojom reprezentacijom i koliko zapravo oni priželjkuju jedan veliki uspjeh na tom svjetskom prvenstvu. Može njim to biti, kako bi rekao, ono, preveliko opterećenje, ali mislim da stvarno mogu daleko. Nedostaje im pa, ta dominacija koju su uživali je, je, kroz je, taj je, svoj imperialistički je, je, sustav. Je, oni, su, oni su jednostavno, oni dan danas misle da, da je njihova liga, a moramo im priznati da je, najbolja da su njihovi igrači, najbolji da su njihovi igrači najskuplji, jedno su valjda svjesni da nisu najljepši. Da, <laughs> pogotovo od, od kada je otišao Bekem. Ovaj, e, jedna stvar o kojoj se priča zadnjih, zadnjih nekoliko dana je odnosno komentira taj nastup katara gdje su svi ocijenili da je to daleko daleko ispod, ispod razine svjetskog nogometnog prvenstva apsolutno se slažem ali katar je domaćin svjetskog prvenstva i uvijek je domaćin imao ekipu na svjetskom prvenstvu tako da ne vidim nikakav problem katar je tamo katar je kao domaćin sudionik svjetskog prvenstva nisu ih uspjeli, ok, to je, Kolumbija bila s druge strane, izgubili su 2-0, jer je bilo 2-0? 2-0 su izgubili, jedan pristojan, častan poraz, tako da ali sve, na, ide, sve ide svojim tokom. Jasno, ali da. na sljedećem svjetskom prvenstvu ćemo imati još više reprezentacija, analogno tome, vjerojatno će se ta kvaliteta još disperzirati, dakle da. gledat ćemo još, najmanje, 7-8 kao što su, su Katar. Mislim da je to glupo. Ja sam apsolutni protivnik proširenja i Evropskog prvenstva i proširenje svjetskog prvenstva. Jer sam dolazak na, na, na svjetsko ili Evropsko prvenstvo je već jedan ogroman uspjeh. A vi ako ovako omogućite da zapravo pola svijeta može doći na svjetsko prvenstvo i da praktički 75% Europe može doći na Evropsko prvenstvo, vi gubite tu draž. Vi gubite tu na draž i mislim da to nema nikakvog smisla, da je to velika pogreška i u UEFA i FIFA. E, zadnje pitanje, ovaj, ti si desetak godina igrao u Japanu, tamo si postao nogometna institucija, pretpostavljam da, da pratiš, da poznaješ japansku reprezentaciju? Pratim ovoga, imaju i tekako dobar, dobru ekipu, e, isto im jako puno igrača igra u Europi, potentni su, brzi su i mogu biti svakome neugodni. Izbornik njim je bivši moj trener koji me trenirao pet godina u Japanu. Cijeli stručni stožer je zapravo isto njegov, znači to su sve moji poznanici i kolege i mislim da mogu napraviti, da mogu biti onako, da će imati jedno dobro svjetsko prvenstvo i da neće sigurno podbaciti i da će baš dobro prezentirati ovoga Japan. Jer u Japanu ima strašno dobrih igrača. Mi kad vidimo Mitomu koji je sada u Brightonu, kad vidimo Kamadu u Frankfurtu, imaju oni i tekakvog potencijala. Oni su jedna radna, taktički disciplinirani i mislim da će svakome biti jako teško sa njima. E, Mika, hvala ti lijepo. Hvala vama. E, Cijeni gledatelji, bilo je to sve. E, uskoro se vraćamo sa još zanimljivog sadržaja vezano za svjetsko prvenstvo u Kataru. Lijep pozdrav.